Ma kad budem s drevnim Bošnjacima raspravljao, priupitat ću ja njih lijepo. Lijepo ću ih priupitati kako to nakon čuvene Krbavske bitke 1493. godine u Bihaću godinu dana nakon toga zasjeda Hrvatski sabor. A danas Bihać bošnjački od Sarajeva. Danas se u Bihaću bolje skrnave hrvatski katolički, odnosno katolički objekti se bolje skrnave ili se jednako skrnave u Bihaću kao i u Sarajevu. Pa ćemo i vidjeti tu povijesnu Bosnu gdje je ona bila. Pa ćemo i vidjeti šta je to bilo 855. godine kad je Trpimir potukao kod Zvornika na Drini Bugare. Ma gdje su to bili Srbi, gdje su to bili drevni Bošnjaci? Kad je Tomislav 920 od 5. do 27. ni povijest ne zna točno, taj iako Nestor, ruski historičar, to najbolje obrađuju. Čuvena bitka nakon koje, gdje kažu da je Simeon Veliki predosjetio zlo, viš kako skačemo s teme na temu, a sve na temi. Predosjetio zlo i nije htio voditi bugarsku vojsku, nego je poslao svog čuvenog vojskovođu Algobotura, koji je od Tomislava i Tomislavove vojske u planinama istočne Bosne, opet negdje na Drini, bio potučen do nogu. Pa, gospodo Srbi, kad budem raspravljao s vama, kad mi vi budete pričali o svojoj historiji, onda ćemo vidjeti gdje ste vi to bili kad su Bugari došli da se na granici današnje Bosne i Hercegovine i Srbije tuku s Hrvatima. A i vi, drevni Bošnjaci, da niste bili Hrvati tada, da ste bili drevni Bošnjaci, sasvim drugčija bi bila boja, okus i miris te bitke. Znači, to treba znati. Vidiš, to s teme